Bismillah, alhamdulillah, wa sallallahu ala rasulillah. Nakon predramazanskih kušnji i Allahove odredbe koja je zadesila Bosnu i Bošnjake, nakon mubarek dana i noći mjeseca Ramazana, nakon svih blagodati koje smo kao vjernici uživali, idemo u susret mubarek Bajramu, radosti mu'mina, radosti svih vjernika nakon svega onoga što se dešavalo i u mubarek Ramazanu, a i ono što smo dočekali uoči mubarek Ramazana. Zato kao vjernici, kao Allahovi robovi, kao Bošnjaci i Bošnjakinje, dočekujemo Bajram uzdignuta čela, ponosni u svojoj vjeri, na svojoj zemlji, sa svojim dini islamom, sa svojim ognjištima, molit će Allaha Đelešanuhu da nam pomogne da dini islama, Bošnjaka, muslimana na ovim prostorima bude dok je svijeta i vijeka. Zato svim Bošnjacima u domovini i dijaspori čestitamo nastupajuće mubarek dane Bajrama, Bajram Šerif Mubarek Olsun, molit će Allaha uzvišenog da i puno i puno dočekamo kao sretna zajednica, kao jedinstvena zajednica, kao Allahovi robovi s kojima je Allah uzvišeni zadovoljan.